Vjerojatno najbolji primjer konkretni s kojim možemo krenuti je Alan Turing, otac računarstva, formalizacije koncepata algoritma i uopće računarstva i njegova mašina, to jest Turingova mašina, hipotetski uređaj manipuliranja simbolima, gdje se simboli manipuliraju tako da glava ide lijevo desno i može čitati simbol, a prema tablici pravila će promijeniti simbol. Ono što je tu zanimljivo je da je to koncept nad kojim je sagrađen kompletan svijet računala koje danas znamo. Von Neumann je napravio arhitekturu i to je ono što mi danas znamo. Ono što je teško vidjeti je u ovim današnjim računalima koji su izuzetno kompleksni, kako uopće to funkcionira. I fascinantna je stvar da se uvijek pojavi tako neki super projektić poput ovoga recimo, koji doslovno prikazuje kako izgleda Turingova mašina. Znači, ovo je demonstracija, doslovna demonstracija Turingove mašine. Znači, imamo sa lijeve i desne strane traku koja predstavlja beskonačnu traku, na sredini imamo glavu koja čita simbole i toj glavi možemo dati pravila, tablicu pravila kako da te simbole prikazuje. U ovom slučaju ova Turingova mašina, demonstracija Turingove mašine, izvršit će program koji zbraja brojeve od 11 do 16. Znači, u ovom slučaju imamo početak koji kreće sa 1011, što je 11 u decimalnom, i iz te početne situacije glava će čitati, počet će sa skroz desne strane i pratit će vrlo jednostavna pravila. Znači, prvo pravilo je da će kada pročita broj 1, onda će ga promijeniti u nulu i pomaknut će se jedno polje u lijevo. Kada pročita nulu, promijenit će ga u 1, ponovno će čitati sa desne strane što se nalazi, i treće da kad naiđe skroz sa lijeve strane na prazno polje, ispisat će 1 i tada će program stati. Znači, on kreće sa 1, 0, 1, 1, skroz sa desne strane nalazi se 1, znači pročita 1, promijeni ga u 0, pomakne se u lijevo, naiđe na drugu jedinicu, pročitaju, promijeni u 0, pomakne se još jednom u lijevo. Znači, 1, 0, 1, 1 je bila početna, treći s lijeva je 0, pročita 0, promijeni u 1, pomakne se u desno i tako redom dok ne promijeni sve u predzadnjem koraku 0, 0, 0, 0, da bi prema pravilima zapisao 1 sa lijeve strane, što je 1, 0, 0, 0, 0 i to je broj 16. Ono što je ovdje u stvari zanimljivo je da ova mašina konceptualno je mogućnosti da izvrši sve programe koji su ikada zapisani i napisani, izvršeni na bilo kojem računalu koje mi danas poznajemo. Kad kažem konceptualno, to stvarno znači konceptualno, zato što vrijeme koje nam je potrebno da bi se to izvršilo sa ovakvom jednom mašinom je vjerojatno beskonačno, ali iz perspektive teorije ovo je konceptualni ekvivalent svega što imamo danas na računalima.